Arheološka istraživanja počela su sredinom prošlog stoljeća, tačnije 1953. godine. U početku otkriven je deo bedema sa zapadnom kapijom i kulama starijeg i mlađeg utvrđenja. Ispitane su i najznačajnije građevine u sastavu palate, a također i hramovi posvećeni Dijani Kibeli i Jupiteru. U to doba, iako je bilo jasno da se radi o jedinstvenom arhitektonskom kompleksu, razlozi za gradnju Gamzigradske palate ostali su tajna.